Gradski stožer civilne zaštite grada Splita je zasjedao kako prošli tjedan u ponedjeljak na određene sjednice, tako i danas jutro. Nakon ovih podataka od 138 oboljelih u našoj županiji, od kojih je 63 u gradu Splitu, 75 u ostalom dijelu, nikako ne možemo biti zadovoljni sa dosadašnjim provođenjem mjera koje je nacionalni stožer propisao i moramo svi zajedno se potruditi i poduzeti dodatne napore kako bismo spriječili daljnje ovako veliko širenje zaraze. Tako je stožer civilne zaštite grada Splita predložio ovo županijskom stožeru i sutra ćemo isto tako to iskoordinirati sa ostalima, jer grad Split kao središnji grad u dnevnim migracijama osjeti svako žarište u županiji i isto tako je obrnuto i zato moramo sinhronizirano zajedno djelovati. Zatražili smo neka ne zatvaramo zapravo cijela gospodarske grane ili cijeli grad ili cijelu županiju, nego tamo gdje su evidentirani oboljeli se zatvaraju ti objekti ili ta područja u gradu Splitu ili cijeloj županiji. Isto tako složio bi se sa ovim predlozima koje je prethodno kolega Brčić rekao od strane županijskog stožera. Najveći dio toga je zapravo sukladno onim našim traženjima. Tražimo da sve ove događaje koji su predviđeni u zatvorenom, a ne mogu se osigurati propisane epidemiološke mjere, neka se ti događaji otkažu, a oni događaji koji su u vanjskom prostoru se mogu održavati, ali uz određene ograničenja kako bi se zadovoljile sve ove propisane epidemiološke mjere. Primijetili ste kako je u ovom ljetnom periodu grad Split otkazao sva javna događanja sa masovnim okupljanjem, baš zato kako bi se ispoštivala ova epidemiološke mjere i to zbog toga nije bilo nekih većih širenja među kućanstvo samog grada, međutim i nekih većih žarišta u tom smislu, ali kako se situacija pogoršava na cijelom ovom našem području, kažem, grad Split ima široko migracijsko područje, ne samo našu županiju, nego i šire po Dalmaciji, pa i u Hercegovini, sami tim moramo zajednički djelovati jer imamo i zajedničke i povezane rezultate. Nadam se kako će, i isto tako, mi smo pozvali prošli tjedan jači, snažniji nadzor zajedno sa gradskim komunalnim redarstvom i državnog inspektorata i inspektora civilne zaštite i policije, i to je nakon sastanka prošlog ponedjeljka je urodilo plodom i kolege, znači inspektori državnog inspektorata, inspektora civilne zaštite i policije su bili u dodatnim nadzorima i provodili akcije prošlih dana i to je već rezultiralo određenim rezultatima. Nadam se kako će takvi zajedničko djelovanje biti u buduće, a svi skupa pozvani smo na strogo i striktno pridržavanje ovih mjera. Situacija je ozbiljna, ali ne treba podići panici, imamo rješenja za ovo, ako zajedno nastupimo dalje, sigurno će i Split i Splitsko-dalmatinska županija kao cijela Hrvatska opet biti sigurno mjesto za življenje i za ugostiteljstvo. Hvala vam.